السلام عليكم. Evo, poštovani gledatelji, sa nama ovdje u ovom prelijepom ambijentu ili u sklopu salona namještaja Izazov nalazi se i načelnik općine Kalesija, Sead Džafić. Evo, prije svega, salam aleikum i naravno, Bajram Šerif Mubarek Olsun. Aleikum salam, Bajram Šerif Mubarek Olsun i vama i svim gledalcima, svim kalesijicima u Kalesiji, dijaspori i svim muslimanima diljem svijeta. Evo, kako ste vi ovoga Bajrama, kako se vi osjećate? Pa znate, Bajram je nešto što nosi radost u naše porodice, a pogotovo ljudima koji isposte mjesec Ramazan, mjesec je darivanja, mjesec izdržljivosti, mjesec koji zaista nama, muslimanima, je poseban je taj mjesec u našim životima. Tako da, ide, sreži se. Da, do sad u programu Neon televizije mi smo Sada Džafića zvali kao humanitarca, jeli, da gostuje u našem otvorenom programu. Evo, sada imamo čast da vas pozovemo i kao načelnika općine Kalesija. Kako vi zapravo, evo, s obzirom da ste i vlasnik mnogih firmi, ali evo, vlasnik ste najuspješnije firme u Kalesiji, sada ste i načelnik općine, kako uspijete sve to? Pa, uspjeva se, zavisi sve od saradnika. Ja imam izuzetno dobre saradnike u firmi, a naravno i u općini imam izuzetno korektne i česte ljude koji znaju svoj zadatak i odrađuju onako kako se mi dogovorimo. Uspjeva se. Tačno je to da sam ja humanitarac, ja ću biti to i u budući. Nemojte me otpisivati kao humanitarca, to je nešto što ja želim. Naravno. Ja želim da budem nešto što osjećam se da jedan dio moje imovine, jedan dio moje dobiti, želim da podijelim s onima koji nemaju i onima kojima je najpotrebniji, to će ako voda raditi. Naravno, i kad ne budem načelnik općine Kalesije. To dokazujete i sad ovo. A ovo što sam načelnik općine, to je zasluga mojih kalesijaca, ljudi koji su građani, koji su prepoznali te moje kvalitete o kojima vi pričate i zato sam ja na čelu ove općine i ja se zaista ponosim što sam prvi čovjek općine Kalesije i to mi je jedna velika i dodatna obaveza da ustrajemo svim ovim mojim nakanama i namjerama koje imam kao čovjek. Evo, prije Ramazana, a vala i toku Ramazana, bilo je puno stvari koje ste vi kao načelnik općine uradili, jeli, za Kalesiju, za građane Kalesije. Pa evo, da li bi mogli izdvojiti neki od projekata koji je onako najznačajniji u ovom periodu? Pa ima poprilično projekata i bit će ih još. Vrlo je kratko vrijeme iza mene, znate, 6 mjeseci od dolaska mog na čelo općine, ali odradili smo poprilično poslova, neki su projekti tek u fazi začetka, neki su već tu ovih dana će biti, u stvari počet da se realizuju. Ima poprilično stvari koje i ne ide tako glatko, ali javno će vrlo brzo biti upoznata sa svim tim našim radom, kako mi to odrađujemo u našoj Kalesiji. Evo, nažalost, mjesec Ramazan je iza nas, Bajram je ovdje, polako, bajramska atmosfera se sve više i više osjeća i kako kroz ovaj naš bajramski program, tako naravno i onako generalno pričajući o Bajramu. A mene zanima, evo, u kući Seada Džafića, kako se to provodi, kako se to bajramuje, s obzirom da ste i načelnik i vlasnik svih tih kompanija, kako pronađete vrijeme za porodicu i da onu, kako kažu, uz porodicu bajramujete? Pa vidite, ako hoćete da budete uspješan i da većina bude zadovoljna, vrlo malo ostaje prostora i vremena za porodicu. Ja lično nemam dovoljno vremena, a nemam posebno za sebe. Evo, porodica nekako na nekakav način nađe se nešto malo vremena, pa se i sa porodicom sjedne, popije kahu, druži se. Uglavnom se mi više susrećemo kroz poslove, kroz zadaće koje toku dana i toku mjeseca i godine
tu, češće se tu vidimo nego jel na ovim ostalim našim druženjima, ali nađe se vremena i za to. Pogotovo kad smo erami, kad su ti naši praznici, onda je to naša obaveza i ide to. Evo, otprilike mjesec dana je prošlo, kako je bilo i obilježavanja dan općine Kalesija. Jedan od onako značajnih projekata je svakako i spomen soba, otvaranje ili spomen sobe. A vidite, neki se ljute kad ja kažem da je zaslugu. Ja bih rekao da pored spomen sobe bit će još. Ja ovih dana pokušavam da sva obilježja ratna naša na području općine Kalesije na jedan drugačiji način, da Bijeljevac bude zaista ono što mu i pripada, da Lisača, da svi, da Prnjavor, da svi dobitni zlatni ljeljani koji je poginao i to, da svi ti spomenici budu na jedan drugačiji način. Imam zaista veliku i podršku od našeg ministra Ranića koji će dobrim dijelom obezbijeti sredstva za sve te spomenike i to, tako da bit ćete i takvih poput spomen sobe koja je smještena u BKC-u, bit će još takvih značajnih objekata i naših ti značajnih, hajmo reći, mjesta gdje se to dešavalo i šta se dešavalo, da omladina koja uzrasta da vodi na ta mjesta, da znaju šta su radili njihovi očevi, djedovi, tako da moramo to na jedan način ozvaničiti, obilježiti, u temelj postaviti, da to bude grandiozno, da to bude nešto što zaista i zaslužuju svi ti naši borci koji su dali svoje živote za ovu našu Kalesiju, da mi danas se obajramujemo u našoj Kalesiji. Evo, zaista hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme. Ja to volim reći dragocjeno vrijeme, jer zaista vrijeme je dragocjeno. Hvala vam i evo za sami kraj da kažete neku poruku našim gledateljima, građanima ili općine Kalesija. Pa evo, još jedan put čestitam praznik, čestitam Bajram Šerif Mubarek osnovno svim Kalesijicima, da su dali u Kalesiji, dali u dijaspori, i zamolio bi za jedan suživot, za jednu bolju Kalesiju, da se bar bajramima, tokom bajrama zbližimo, prevaziđemo sve nesuglasice, da zaista našu Kalesiju povedemo jednim drugim i boljim putem za naše generacije koje uzrastaju. Hvala vam puno, a mi smo naravno pripremili i jedan prilog kada je u pitanju spomen soba, pa ćemo evo zajedničkim snagama da pogledamo taj prilog, a naravno i vama, poštovani gledatelji, savjetujem da ostanete uz program Neon televizije i da pogledate prilog vezan za spomen sobu u Bosanskom kulturnom centru Alija Izetbegović Kalesija. Assalamu alaikum.